Poštovani gledatelji, evo prvo sunce, prvo neko malo toplije vrijeme kod nas ovdje u Rijeci i odmah imamo predstavljanje dobrih programa i to ljudi koji nam dolaze iz bijeloga svijeta, što bi se reklo, iz Evropske unije i to čak iz dalekog hladnog Hamburga, ali tamo hladno gore danas. Pa hladnije je bilo u Norveškoj gdje sam živio prije, ali nisu ni sada neke, neke visoke temperature ni na jednoj ni na drugoj lokaciji. Da, stisnulo je jako svude. Znači stisnulo je svugdje. E, evo kako ti se čini ovako u rijeci, vidiš ovo koliko sad imamo jedrilica ovdje sa strane, imamo dosta tog pomorskog ovoga sektora koje želimo razvijati. Evo, ovaj dio jedrilica danas je vidio prvi puta. Da, zapravo, ja se bavim brodogradnjom i doktorirao sam u tom polju, međutim bavim se velikim trgovačkim brodovima, njihovim dizajnom. Tako da nisam do kraja bio poznat sa problematikom malih brodova i, i, i ove brodova koji služe za razonodu, kao što su jedrilice i slično. Tako da bilo mi je jako zanimljivo vidjeti kako to funkcionira u rijeci trenutno i na koje se načine možemo potaknuti to u našem gradu. Odlično, evo iz brodogradnje, iz novih tehnologija, e, e, inteligencije, potpuno nekakve drugačije koje bi trebala raditi puno bolje prodove koje manje troše, dolazak u rijeku i evo, početak bavljenja lagano i politikom. Je li to teško, jel to neki drugi svijet ili kako? Pa znate kako, ja, meni su ovo prvi politički koraci. Moja motivacija dolazi iz toga što želim vidjeti svoj grad ljepšim. Ja sam živio vani dugi niz godina od 2012. i vratio sam se u rijeku, iako i dalje radim za kompaniju u Hamburgu, jednu u Americi tako da imam te poslove koji su vezani za, za inostranstvo ali vidim svoj život u budućnosti u rijeci i stoga sam osjetio potrebu da uh, učinim nešto da doprinesem doprines, budućnosti svoga grada da ga učinimo ljepšim mjestom za život za sve nas ono što je zanimljivo eh, jedan od rijetkih ljudi koji se kreće baviti politikom koji je rekao meni ne treba novac od, od građana rijeke nego želim to odraditi evo, besplatno volontirati praktički da bi moj grad napravio eh, bolji što kažu drugi eh, političari kada čuju ovako nešto pa nisam razgovarao s njima još o tome. Svako od nas ima neku svoju osobnu situaciju koja je specifična. Ja sam se odlučio na ovaj korak iz razloga što mi moji poslovi omogućavaju da to napravim i što mislim da je to jedna isto tako dobra poruka da se stvari mogu raditi iz čistog srca. Pri tome ne mislim da oni koji primaju plaću to ne rade iz čistog srca, naravno svi mi moramo zarađivati za život, Međutim, eto, ovo je bila neka moja osobna odluka koju sam donio ovako privatno, interno, razmišljajući sam sa sobom i koja mi daje jednu, jednu slobodu da, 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 da funkcioniram i da se, da se ponašam potpuno nezavisno. Evo, mislim, živio se dugo vremena u Hamburgu koji stvarno, evo, sam si rekao da ima jedan od najvećih pomorskih muzeja koji si uspio vidjeti. E, kod nas i, i tu šteka od pomorskog muzeja, već nam šteka i naravno do brodogradnje. E, kako bi ti nekako ocijenio evo, naše te recimo muzeje, odnos prema pomorstvo i brodogradnje i kako bi ocijenio naša brodograd kako oni rade, u kojem pravcu i gdje smo mi sada tu negdje kada bi ti usporedio neke ljude u Hamburgu ili naše brodogradilište treći maj ovdje. Da, što se tiče o kulturnog dijela povijesti pomorskih muzeja, Rijeci definitivno je dosta jedan ozbiljan pravi pomorski muzej koji bi prikazao tu povijest našeg grada koja je usko vezana za tu industriju. Ne samo za brodogradnju, nego i brodarstvo općenito. Što se tiče brodogradnje trenutno u Rijeci, imamo taj Treći maj koji je jedini preostali gigant riječke industrije koji je preživio period rata i tranzicije međutim on ne funkcionira dobro to svi, to svi znamo problem 3. maja je što uh, pokušava konkurirati u proizvodnji brodovi, brodo, vrste brodova uh, kinezima i Koreancima, a to je nemoguće zbog uh, vrlo jasnih razloga kao što su cijene njihovog radnog sata i visoko sofisticirani sustavi proizvodnje koje imaju. Dakle, mi se moramo preusmjeriti na drugu vrstu brodogradnje. Znači, mi moramo proizvoditi specializirane, visoko visokokvalitetne visoko kvalitetne brodove, možda čak i preorientirati se na malu brodogradnju, ali u svakom slučaju moramo konkurirati sa stvarima koje samo mi možemo napraviti ili vrlo rijetki, a ne tući se sa silama sa kojima ne možemo pobjediti. Mm -hmm. e, e, imamo čak i primjere neke da kod nas recimo Jadolinija zna uzeti brod iz Australije. primjer svi ovi katamarani koji danas plove i spajaju sve hrvatske otoke sa većim gradovima su proizvedeni negdje vani. Možemo li mi proizvesti katamarane ovdje? Pa ja sam uvjeren da da. U Hrvatskoj ima stvarno jako puno znanja. Fakulteti brodogradnje su u Zagrebu, Splitu i Rijeci, a i malih brodograditelji ima jako puno koji danas proizvode svoje brodove na livadama doslovno. Tu treba, tu treba, to treba bolje organizirati, tu fali organizaciji, sav taj talent i znanje koje imamo, treba dobro kanalizirati kako bismo mogli što god možemo sami proizvesti i konkurirati i proizvoditi i izvoziti a ne uvoziti evo sada jadrolinija e, traži jedan brod koji bi s kojim bi povezala cijelu obalu od rijeke do dubrovnika dolje kao što je nekada bila ta jedna velika ona linijska ajmo reći plovidba e, da li misliš da mi možemo proizvesti nekakav zanimljiv brod i da li si ja ikad razmišljao kakav bi to brod bio koji bi povezivao cijelu hrvatsku od rijeke do dolje i da ga mi proizvedemo naravno ovdje pa e, što se tiče je proizvodnje takve vrste broda, meni osobno pada na pamet jedno polje kojim se ja osobno bavim u brodogradnja to je primjerice korištenje umjetne inteligencije za dizajn brodova. To je jedno novo polje na svjetskom nivou koje je potpuno neistraženo i ja sa svojim Uh, i znanstvenom i, i, i komercijalnom industrijskom radu bavim time i mislim da je to jedna jako dobra prilika uh, zašto je to tako hrvatska ima tu snažnu pogotovo rijeka je li brodograđenu tradiciju ali to je uh, to je jedna industrija koja je u, naš, u, naš, u našem gradu i u našoj zemlji ipak na, na, na nivou 19. stoljeća mi, mi je želimo osuvremeniti dakle želimo koristiti najmodernije tehnologije u polju brodogradnje dizajna brodova uh, u, I na nivou eksploatacije također, ovaj, kako bismo udahnuli taj nekakav, da kažem, novi duh uh, industriji za koju znamo da je naša, da je povijesno naša i da smo dobri u njoj, ali smo eto negdje stali i nismo se nastavili razvijati s to ostatkom svijeta i sad ja mislim pravi trenutak da uhvatimo taj korak. Da li postoje hibridni brodovi? Da, postoje hibridni brodovi koji imaju pogon, mogu biti pogonjeni na, na, na različite načine. Djelomično električno, djelomično dizel, djelomično plinski. Znači, postoje razno razne vrste hibridnih propulzija koje su ekološki najčešće puno prihvatljivije od onih konvencionalnih i to je svako nešto što, što treba razvijeti. E, ako evo, most dođe na vlast, e, bit ćeš gradonačelnik to je znak gradonačelnika e, grada, e, sa onim temeljima jasnim za razvoj pomorstva i cijela naše baštine industrije e, iz izgradnje novih brodova. E, što bi moglo biti recimo nekakve prve stvari evo danas jedneš u fotelju i kako krenuti onda dalje? Hoćemo li dobiti neki bolji sam na utike koje sad nema? Hoćemo li više povezati škole, e, fakultete? Pa povezivanje multidisciplinarnosti svakako, svakako jedan, jedan pravi put. Sajam na utike je definitivno nešto što treba rijeci jedan internacionalni, međunarodni sajam na utike koji će se održavati na više jezika koji će biti puno više i bolje propagiran u, u inostranstvu i koji će donijeti zapravo pravi fokus na rijeku kao na potencijalno nautičko središte što ćemo prvo napraviti pa prvo ćemo napraviti jednu jako dobru analizu postojećeg stanja kako na svim poljima pa tako i na ovom mišljenja sam da rijeka nosi jednu hipoteku koju ne bi trebala nositi a to je da je jedan prljavi industrijski grad u kojem nema mjesta za, za visoko za elitni nautički turizam ja mislim da to nije istina prvo rijeka je izgubila većinu svoje industrije kao što vrlo dobro znamo Uh, Jedini je ostao taj 3 maj koji eto ako ga preusmjerimo u, u smjeru jedno, jednom koji je moderan, uh, izgradnja je li na ekološki način da to ne bude prljava i teška industrija, onda stvarno rijeka može napraviti jedan zaokret prema nautičkom turizmu. Isto tako, riječka luka može i oće uz sad ovu novu prugu uh, koja će ići prema u sklopu tog Mediteranskog TNT programa, uh, ići prema, uh, prema Mađarskoj, uh, dobiti novi zamah prema tome mislim da, da ove neke stavke brodogradnja nautički turizam riječka luka nisu međusobno isključive kao što smo to do sada mislili nego ih jednostavno moramo na ispravan način uklopiti u jedan cjelokupni sustav gdje će svaka imati točno svoje mjesto a sve naravno na dobrobit toga da na, našeg grada i toga da, da, da stvarno rijeka postane grad koji će ljudi rado dolaziti i, i kada, ga, kada turisti pristanu ili sa brodom ili sa autobusom ili vlakom i, i izađu na ulicu da se neće je zgroziti sa onim što vidi nego da će se oduševiti. E, i još ova neka ključna tema je uređenje samog riječkog priobalja imamo ovdje dosta zapuštenih fasada riva buduli nema konkretno niti jednu fasadu jedna od najvažnijih zgrada ovdje u gradu djeci to je zgrada transadrije stvarno evo već samo što se ne uruši i ukoliko je u lošem stanju nikako da krene u svoju organizaciju evo zgrada jadrolinije koja se nalazi nama ovdje iza izvana još izgleda kako tako je iznutra tko god je bio unutra to izgleda više nego grozno kanalizacija nam ulazi u more e, mislim da li postoji nekakav cjeloviti plan di bi u biti stvarno mogao barem ovo imamo tu obnoviti da se te fasade dignu gore i da li postoje nekakvi gradski pravci koji bi mogli i fondovi koji bi mogli pomoći da se taj dio priobalnog sektora uredi i sredi nama je definitivno cilj urediti priobalje na način da ono bude vizualno atraktivno znači stvari koje sada vidimo ove koje, koje ste opisali definitivno nisu ono što želimo vidjeti i što želimo da turisti koji dolaze u naš, naš grad vide to su projekti koji će zahtijevati naravno određene financijske resurse koji možda u ovom trenutku se čini da nisu dostupni jer svi vrlo dobro znamo da gradska blagajna potpuno prazna i da se zbog jeli, načina na koji se upravljalo gradom godinama došlo u takvu situaciju no mi vjerujemo da zaista postoji jako puno prostora kako sa prihodovne tako i sa rashodovne strane gdje možemo povećati taj fiskalni kapacitet grada da rješavamo ovakve projekte tu prije svega mislim na povećanje efikasnosti samog poslovanja grada i gradskih poduzeća gdje se može napraviti jako, jako velika ušteda a isto tako sa prihodovne strane, želimo poticati prije svega poduzetništvo i gospodarstvo u gradu kako bi se gradski proračun što bolje punio. I mm -hmm. evo nekako, priježavamo se kraju našeg intervjua, pa evo, zanima me sama zabava, mislim, mi još uvijek je o čovjek, naravno, iza, htio bi izaći vani. E, u Rijeci smo, evo, deficitarni i po tom pitanju sada nemamo onako nekih dobrih klubova, kao što si možda vidio vani, da su po Skandinaviji ili u Hamburgu. E, da li bi na tome se nešto ponudilo da ti, evo, i mlađi i stari ljudi, sve generacije, u biti da imaju nešto malo više za zabave, stvarno rijeka je malo kod je zamrla u tome? Na gradu je da stvori kontekst, da stvori priliku svakome ko želi nešto otvoriti u tom gradu, ko želi stvoriti neku dodatnu vrijednost. Ja sam uvjeren da onog trenutka kada napravimo natječaj za prostore, kada napravimo uh, cijelokupno poslovanje prema potencijalnim poduzetnicima koji bi se bavili takvim stvarima, koji bi tvorili takve klube potpuno transparentnim i poštenim, da će oni onda, onda biti puno motiviraniji da otvaraju takve vrste objekata i da će onda rijeka u pravom smislu zaživjeti, tu u priču ulazi jedno posebno uređivanje centra grada gdje mislimo da centar grada u ovom trenutnom obliku definitivno nije na nivou na kojem bi trebao biti za jedan grad kao što je rijeka vidite ovo parkiralište ovdje koje na najljepšem dijelu na kojem bi trebala biti šetnica uh, stoje auti dakle uh, puno je stvari u centru koje se trebaju promijeniti koje će ići u, uh, u skladu sa ovime o čemu razgovaramo znači tom jednom uh, ugostiteljskom pojačanju gostiteljske ponude grada Ovaj, i to će sve to će se ići zajedno u toj jednoj priči pa, dosta internacionalni koncerti događanja internacionalni. to je prijatelj iz Hamburga možeš dovesti ovdje da kažeš evo proveli smo noć i bilo nam je super pa definitivno postoji, postoji šansa da se, da se to napravi mislim mi, moram, mi moramo raditi na imidžu rijeke I, imidž rijeke mora biti takav da bude atraktivan ljudima izvana da dođu da, da rijeka dobije jedan vrlo jasan identitet Rijeka je, uh, iako mislimo da to nije tako, ali zaista nema snažan identitet u, u, u Europi i ja to kao neko ko živi živio vani znam i mi tu moramo puno, puno napraviti da to promijenimo. I ovoga, možemo reći zadnje pitanje, EPK nam se približava kraju, još uvijek imamo rezultat da su nam oba kazališta katastrofa, jedno radi, ali je devastirano iznutra, to je Hrvatsko narodno kazalište, a ovo drugo kazalište koje imamo, koje je zaštićeni objekt, kompletno propada i zatvoreno je u biti u rukama jednog čovjeka i ne može se nikako doći do toga da grad počinje biti vlasnik toga objekta, ne znam se vidio teatro Finiće kako izgleda i što uopće misliš o tako našim razvaljenim kazalištima, o gradu koji je evo, glavni grad kulture Europe. Uh, da, mislim, uh, zvuči kontradiktorno vrlo da jedan grad koji je europska predstavnica kulture ima takve fundamentalne probleme na kulturnom nivou, a prije svega znajući da u 2021. će 30% gradskog proračuna utići u kulturu. Dakle, to je nedopustivo Nedopustivo je da trećina proračuna ode u jedan segment grada koji onda na kraju ispada da ne funkcionira kako treba. Možemo očekivati otvaranje Teatra Firniće, da grad konačno uzme taj objekt u svoje ruke? Ne znam odgovoriti na to pitanje, pošto ne znam koja je trenutna pravna i administrativna situacija sa teatrom Fenisvem, ali ono što mogu reći je da ćemo definitivno napraviti sve da se aktiviramo sve gradske prostore u službu kako poduzetništva, tako i, i, svih, i svih drugih aktivnosti koji su dobre za naš grad. Super, hvala te Ljepa. Hvala vam.